Ivice Todorića, može samo da se potvrdi ono što je pričao svih zadnjih dana, da će i o tome biti riječi, o tome da će tužiti Plenkovića za otimanje, za politički progon. Kaže da je radio i anketu, misli se politički aktivirati, angažirati. Možete li komentirati da je tih puta? Pa ja mogu reći da sam ja jedini, meni se čini, od javnih osoba koji je na svojim leđima osjetio progon za klevetu od strane gospodina Ramljaka. Ja sam svojevremeno, ako se sjećate, cijelu aferu Agrokor nazvao nacionalnom veleizdajom i velikom pljačkom Hrvatske, iz koje su temeljem odluka privremenog vjerovničkog vijeća odnešene milijarde i milijuni kuna iz tog poduzeća. Kad je u pitanju Agrokor, ne mogu puno dalje komentirati, mislim da će vrijeme pokazati sve što se tu treba dogoditi. Ono što je važno je da mislim da se u Hrvatskoj, a i općenito, sve manje takve će se stvari moći sakriti. I kad je u pitanju Agrokor, svako sije kako žanje. Kako su sadili, tako će vaditi. I ono što ja mogu reći iz svoje perspektive, budući da sam sam bio optužen u slučaju od strane Ramljaka za klevetu, ja sam taj spor na sudu dobio. Riječ je o jednom procesu koji je od početka bio obavijen velom tajne, netransparentnosti. Puno je spornih odluka bilo u tome. Donijeti jedan zakon za jednu firmu, nakon toga tu firmu praktički uzeti u državno vlasništvo, iz nje izvući novac, kazneno progoniti vlasnika te tvrtke. Vjerojatno zato su postojali određeni elementi da ga progone, ali to je u najmanju ruku ostavlja jedan suspektan dojam. Prema tome, vidjet ćemo što će na kraju od toga svega biti. Činjenica je da se ta priča polako odmotava. Činjenica je isto tako da je zbog afere Agrokor morala otići. Sjećate se tada potpredsjednica vlade Martina Dalić, koja je zbrinuta u Podravku. Činjenica je da sam ja jedini koji sam u tom procesu, možda zato što je vjerojatno ostatak opozicije, sjetimo se Most, koji je podržao lex Agrokor, oni su u tom trenutku, nažalost, vjerojatno možda iz najboljih namjera sudjelovali u tom činu, oko toga nisu bili jako glasni, dakle u ono vrijeme ja sam bio izrazito glasan i sada se polako stvari raspetljavaju. Znate kako se kaže, zaklela se zemlja raju da se sve tajne doznaju, vidit ćemo šta će iz toga biti, ne mogu prejudicirati, nisam sudac, ne možemo jednostavno pretpostavljati ni rezultate istrage, ni rezultate bilo kakvih daljnjih koraka koje možda i gospodin Todorić poduzima. U svakom slučaju, kak bi rekla moja susjeda, butu još svega.